predstavio bi vam našeg novog igrača, Gorana Cvijanovića, koji je došao iz Maribora. Tamo je igrao značajnu ulogu proteklih godina. Bio je strijelac mnogo golova i autor mnogih asistencija i pomagao je Mariboru da dođe do nekoliko naslova prvaka. Što se tiče njegovih kvaliteta, uvjeren sam da će značajno ojačiti konkurenciju u našoj momčadi i želimo puno sreće u borbi za svoju poziciju. Evo, tu sam, zadovoljan sam, presrećan sam što sam tu, tako da prvi utisci su super, ja se nadam da će biti samo još bolji. Igrao sam sve pozicije u veznom redu, tako da nemam tim problema da li igram unutrašnjeg veznog ili vanjskog, tako da igrao sam i vani i unutra. Znam puno o Rijeci i sa dvojicom bivših igrača što su igrali tu, što su igrali sa mnom, pričao sam, tako da rekli su mi sve pozitivne stvari i bili su presrećni što su bili dio Rijeke.